korisnika ostalo u Zagrebačkoj plinari, govori se oko nekih 100.000. Koji su razlozi, možda reći, nepovjerenja Zagrepčana? Pa nije da nepovjerenja su Zagrepčana, zapravo ljudi se vjerojatno kalkuliraju, zato kao što znate, javni opskrbljivač garantira cijenu zapravo tijekom cijele sezone u sljedeće 3 godine, onako će biti donesena na razini gore vlade. Tržišni opskrbljivač, što se desilo i zadnji puta uslijed poremećaja tržišta plina za vrijeme invazije Rusije na Ukrajinu, cijena plina je drastično poskupila sa 22-23 eura u jednom trenutku, megavat plina vam je bio došao 180 eura. To neko treba kompenzirati, a ako ste vi tržišni opskrbljivač, nećete dobiti subvenciju vlade i pokriti vaše gubitke. Ako ste javni, slučaj je sasvim drugi i mislim da je to najveća prevaga, mislim, pod građanima, jer znaju da je ovdje garantirana cijena opskrba plina u sljedećih 3 godine koja će se donesti na razini vlade, a u ostalom je ona i pravna zavrzlama kako vi trebate prekinuti ugovor, gdje vam je postavljeni saga o ovim ugovorima koje oni stavljaju rok od 14 dana. Ako to slučajno propustite, onda ste u problemima. Dobro je da je ugovor skroz otvoren, da možete bez nekakvih penala raskinuti ugovor u roku 14 dana ako dođe do povećanja cijena plina, ali ako to propustite, nažalost, bit ćete vezani za tržišnog opskrbljivača cijelo razdoblje. I evo što očekujete, sudbina Zagrebačke plinare i možda broj korisnika, što mislite ovako, iako još nema službe? Pa ako je ovaj neslužbeni podatak od 100.000, to je zapravo 1/3 korisnika će ostati kod Zagrebačke plinare. Ja mislim da je to dobar potencijal da Zagrebačka plinara preživi do sljedećeg natječaja, kako je preživio Energo Rijeka, koji je sad dobio od Zagrebačke plinare natrag zapravo opskrbu u Rijeci, ali moraju biti puno dinamičniji, trebaju pratiti tržište. Ovo što smo i danas naveli, ne čini mi nam se prihvatljivo da su inertni, da se ne javljaju na javne natječaje, pogotovo velikih opskrbljivača gdje mogu ostvariti zamjetnu dobit. To nam se čini neprihvatljivo i mislim da Zagrebačka plinara mora, uprava Zagrebačke plinare treba snositi odgovornost. Nisu oni tamo radi ukrasa, nisu oni tamo zbog toga da dobivaju velike plaće i beneficije menadžera, a da ne snose odgovornost kod ovakvih propusta na tržištu. A mislim da je tu prvenstveno propust uprave Zagrebačke plinare i Zagrebačkog holdinga, koji su loše kalkulirali i doneli loše poslovne odluke, da smo u vlastitom gradu, naš vlastiti opskrbljivač je izgubio tržište. Jer to od jednog, recimo, malog opskrbljivača kao što je Međimurje plin, to mi se čini nedopustivo i da zakon zapravo niko ne snosi posljedice takvih politika poslovnih.